što uzrokuje pege na očima. Pege su zbirke sličnih stanica koje oblikuju različitu boju u odnosu na područje oko njih, a pjege na očima imaju isti uzrok kao i one na koži. Poznate i kao nevi, pjege na očima su općenito bezopasne i nisu neuobičajene. Iako je to rijetko, pjege na očima također mogu ukazivati na moguću prisutnost kancerogenog rasta. One stanice u tijelu koje proizvode pigment u koži i kosu također rastu u oku, nazvane melanociti. Obično su melanociti raspršeni pod kivima, ali se ponekad može pojaviti grupiranje stanica. To daje mjestu tamniji izgled od okolnog tkiva. Najčešće su te obojene mrlje sive i ravne, okruglog oblika, ali mogu imati i žutu ili smeđu boju. Često su ove skupine melanocita, koje medicinski stručnjaci nazivaju i nevi, ili naevus u jednini, prisutne u obojenom dijelu oka koje se zove iris. Pijege na očima također mogu biti u žilnom tkivu, koje se nalazi iza mrežnice. Ove agregacije stanica obično su bezopasne. Prema mišljenju stručnjaka, ljudi mogu biti rođeni s nevusima ili se mogu razviti u vremenu od rođenja do srednjeg vijeka. Ljudi europskog podrijetla imaju tendenciju da razvijaju nevus češće od ljudi s drugim genetskim precima. Zapravo, oko 6% bijelaca ima pjege u koroidnom tkivu. Iako je većina pjega na očima zbog benigne kolekcije melanocita, oftalmolozi prepoznaju da su očne pjege, poput madeža kože, sposobne da se pretvore u kancerozne izrasline zvane melanomi oštećenje od sunca, povezano je s rakom kože, pa može imati sličnu ulogu u nebusima oko. Redoviti očni testovi, koji uključuju fotografije oka, mogu pomoći oftalmologu da identificira pjege koje mijenjaju oblik ili veličinu u oku. Drugi znakovi opasnosti uključuju promjenu boje, kao što je narančasti tog na pjegu ili pjegica koja stvara tekućinu. Međutim, samo malom broju pjega na očima treba paziti liječnika. Većina očiju nevi su bezopasni i ne uzrokuju nikakve zdravstvene probleme. Međutim, ako je nevus kancerogeni, tada ga kirurg može ukloniti u operaciji, ili će se pacijentu možda morati podvrći radijacijskom tretmanu. Osobe sa svjetlom kožom i plavim očima su skupina s najvećim rizikom od raka oka melanoma.